Hvala, nisi Marija. Dobrodošli svi na naš seminar večeras. Seminar pod nazivom Priprema za drugi dolazak našega gospodina Isusa Krista. Događaji koji se sada odvijaju u crkvi i svijetu podržavaju vjerovanje da smo u posljednjim vremenima. Doktrinalna zbrka i heretička učenja razapinju crkvu iznutra. Ratovi i glasine o ratovima se događaju po cijelome svijetu. Vlade izrađuju zakone protiv života koji dopuštaju abortus, eutanaziju i istospolne brakove. Pokušavajući pronaći smisao u svemu tome, neki ljudi su objavili vlastito tumačenje knjige Otkrivenja o posljednjim vremenima i drugom dolasku Isusa Krista. Ali, kao što je napisano u 5. poglavlju Otkrivenja, samo je Isus Krist, jaganjac Božji, lav iz plemena Judina, dostojan otkriti sadržaj knjige Otkrivenja. Kako znamo i kako vjerujemo i kako je istina, Isus je otkrio detalje o svome drugome dolasku u svojoj prorečenoj knjizi istine, kako bi pripremio čovječanstvo za svoj kraljevski povratak. Slušajmo našega gospodina Isusa putem ovoga seminara u trajanju od jednoga sata, dok objašnjava svoj drugi dolazak i što sve moramo učiniti kako bismo pripremili sebe i svoje ljubljene za njegov slavni povratak. Počinjemo sa znakom križa u ime našega Boga, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ponizimo se pred gospodinom. Isuse, oprosti mi jer sam sagriješio. Križarska molitva 96 za blagoslov i zaštitu naše križarske molitvene zajednice. O moj predragi Isuse, molim te blagoslovi i zaštiti nas, svoju križarsku molitvenu zajednicu, kako bi postali nepovredivi od zlih napada đavla i bilo kojih zlih duhova koji bi nas mogli mučiti u ovoj svetoj misiji za spas duša. Daj da ostanemo vjerni i jaki, dok ustrajemo u obrani Tvoga svetoga imena pred svijetom i nikada ne odustanemo u svojoj borbi za širenjem istine Tvoje svete riječi. Amen. Molitva da se može vidjeti kako su ove poruke božanskog porijekla. Isuse, ako si ovo doista ti, molim te, preplavi moju dušu znakom svoje ljubavi, tako da mogu prepoznati tko si ti. Ne dopusti da budem prevaren lažima. Umjesto toga, pokaži mi svoje milosrđe, otvarajući moje oči istini i putu u tvoj novi raj na zemlji. Amen. Dakle, seminar nosi naslov Pripremite se za drugi dolazak našega gospodina Isusa Krista. Što je drugi dolazak? Toliki mnogi vjeruju da je moj drugi dolazak kraj svijeta. To može biti kraj vremena kakvog poznajete, ali to je samo početak prekrasne budućnosti kako je planirao moj vječni otac za svu svoju djecu. Ovo nam je rekao Isus 8. travnja 2012. Isus će prilikom drugoga dolaska doći suditi žive i mrtve. 31. ožujka 2012. Isus nam je rekao sljedeće. To će biti dan
kada ću ja doći suditi živima i mrtvima. To je dan kada ću ja otkupiti moju obitelj kako bi postali jedno. To će biti početak moje vladavine, kada se nebo i zemlja spajaju da postanu jedno na 1000 godina. U tom vremenu sve će živjeti po božanskoj volji moga oca. Drugi dolazak je i konačni zavjet. Isus nas poučava 29. ožujka 2013. Razapinjanje moga tijela na zemlji dovršilo je prvi dio zavjeta s mojim ocem da se spasi čovječanstvo. Moj drugi dolazak također je zavjet, konačni zavjet da vas dovedem stvari. Moj drugi dolazak je ispunjenje novog zavjeta. To će biti stvaranje savršenog raja kojeg je s ljubavlju ostvario moj ljubljeni otac za Adama i Evu. U to vrijeme sve stvari na zemlji su bile u savršenom skladu i usklađene sa voljom Božjom. Ovo nam je Isus rekao 26. srpnja 2012. 17. rujna 2013. Isus nam kaže: svi navješteni događaji utvrđeni su u početku i tvore dio Božjeg plana da dovrši zavjet otkupljenja njegove djece konačno, kako bi živjeli u skladu po njegovoj volji. Ja dolazim ispuniti njegovu volju i dovršiti zavjet. Ja vam dolazim donijeti istinu. Isus nam govori o obraćenju, progonu i spasenju. To je redoslijed u kojemu će se dogoditi drugi dolazak. 19. rujna 2012. Isus kaže: recite im da se Gospodin Bog, kralj milosrđa, priprema vratiti po drugi put da ih spasi. Moj zavjet se približava fazi kada se najprije događa obraćenje, zatim progon, onda spasenje, tim redom. Ufajte se u mene i pripremite se, jer je blizu vrijeme za obraćenje većine čovječanstva. Evo sada ćemo odraditi svaku od ovih tema redom, kako nam je otkrio Gospodin Isus. Obraćenje, progon, spasenje. Globalno obraćenje kroz upozorenje. Fizičke manifestacije upozorenja. Iz dnevnika sestre Faustine. Dvije zvijezde će se sudariti, a onda će se križ pojaviti na nebu. Dvije zvijezde će se sudariti i mnogi će biti uplašeni. Nemate se čega bojati, jer ovo je najveći dar koji ja donosim, kako ni jedna duša ne bi bila izgubljena u vatrama pakla. Zatim će se moj križ pojaviti na nebu i ni jedna osoba neće propustiti to primiti.
Mnogi će pasti u strahu, a osjetit će se velika trešnja, poput potresa. Zatim će nastupiti tišina. Vaš blagoslovljeni Isus, to je iz poruke od 24. svibnja 2012. godine iz knjige Istine. U drugoj poruci od 2. listopada 2011. piše ovako. Prvo će se pojaviti moj križ. Oni će biti zgroženi, ali to će biti dano kao znak kako biste pripremili svoje duše i zamolili za otkupljenje grijeha koji ste počinili. Na taj način nećete patiti tijekom upozorenja. Vaš spasitelj Isus Krist. Duhovne manifestacije upozorenja. Prosvjetljenje savjesti. Moj duh će ispuniti vaše duše za vrijeme upozorenja. Tako kaže Isus u poruci od 20. kolovoza 2012. Vi ćete stajati predamnom sami. Neće nikoga biti pored vas. Ja ću vam pokazati vašu dušu. Vi ćete vidjeti svaku mrlju na njoj. Vi ćete proživjeti grijeh i zatim ću vam dati vremena da zatražite od mene da vam pokažem moje milosrđe. Ne zbog toga jer vi imate pravo na moje milosrđe, već samo zato jer vam ja odlučujem dati taj dar. Tako nam kaže Isus u poruci od 15. studenog 2013. godine. U poruci od 16. studenog 2013. Isus nadalje kaže ovako. Prosvjetljenje savjesti. Sa sobom će donijeti mnogo boli, jer tuga koju će izgubljene duše biti takva da oni neće moći podnijeti, jer će biti nadvladani tugom. Jer oni će shvatiti koliko njihove duše najprije trebaju biti pročišćene prije nego budu spremne ući u moj vječni raj. Drugi će vrištati i proklinjati, jer neće moći izdržati prosvjetljenje, Božji znak, zbog tame svojih duša i odupirat će se svjetlu moga milosrđa. Oni će jaukati u boli od vatre pakla kada im moj znak milosrđa pokaže sudbinu koja ih čeka, ako se ne pokaju i promijene svoje putove. To je dano 12. srpnja 2012. 16. travnja 2011. Isus kaže o molitvi za trenutni oprost. Jednostavno prihvaćajući da će se ovaj događaj dogoditi, možete preživjeti. Okrenite mi se i recite. Molim te, vodi me prema svjetlu i dobroti tvog velikog milosrđa i oprosti mi moje grijehe. Ja ću vam oprostiti trenutno. Nakon upozorenja doživjet ćete duboki mir i radost u vašoj duši. Vaš ljubljeni spasitelj, kralj milosrđa i suosjećanja, vaš Isus. Sada ćemo nešto reći o duhovnoj pripremi prije upozorenja. Naš kralj i spasitelj cijelog čovječanstva, Isus Krist, nam govori 22. rujna 2011. godine. Tražite oproštenje za vaše grijehe iskrena srca.
Moja draga preljubljena kćeri, pripremi svoju obitelj za upozorenje. Zamoli moju djecu posvuda da traže oprost za svoje grijehe. Njihov zahtjev mora biti iz srca. Ako nije, trpjet će goruću bol čistilišta tijekom prosvjetljenja moga božanskog milosrđa kada se susretnem sa svakim od vas. Uvijek se pripremajte za ovaj dan kao da će biti sutra. Tražite pokajanje sada i otkrite mi svoje grijehe. Katolici moraju ići na ispovjed. Za one koji nisu katolici, oni moraju moliti križarsku molitvu 24 koju dajem ostatku svijeta za potpuni oprost grijeha. Ovaj dar potpunog oprosta je za svu Božju djecu bilo koje vjeroispovijesti, dar velikog čišćenja. Ne odbijajte ovaj dar, prihvatite ga. Oni u stanju milosti neće patiti za vrijeme upozorenja. Tada, za vrijeme upozorenja, svi oni koji su u stanju milosti pred mojim očima neće patiti bol čistilišta. Oni kojima se pokažu njihovi grijesi kako ih ja vidim, bit će šokirani. Mnogi će jako teško prihvatiti kako su crne njihove duše. Bilo kako bilo, čistilišne vatre i patnju osjetit će svi griješnici. Duljina trajanja ovog stanja ovisit će o težini njihovih grijeha, tako nam govori naš blagosloveni Isus 24. ožujka 2012. godine. Svim sedbenicima Isusa naš ljubljeni spasiter govori 9. srpnja 2012. godine: svi vi, moji sedbenici, poslušajte sada moje upute da pripremite svoje duše za upozorenje. Morate početi razmišljajući o svim prijestupima za koje ste krivi protiv sebe i svojih bližnjih. Vaša vlastita ispovijed je važna i morate je pokušati imati jednom tjedno od sada. Budite u miru. Ja sam zadovoljan zbog načina na koji slijedite moje upute. Molim vas da se vraćate mojim križarskim molitvama i da se usredotočite na molitve da bi spasili duše drugih. To nam naš ljubljeni Isus govori 17. srpnja 2012. Molim vas objasnite svima da će se moje milosrđe posvjedočiti na zemlji tijekom nadolazećeg mističnog događaja. Važno je reći što većem broju ljudi da zamole Boga vječnog Oca da vam oprosti svima za prošle počinjene grijehe. Učinite to sada i brzo. Spasite svoje duše i duše drugih. Kako se obraćanje bude širilo, neke nesretne duše neće preživjeti za prepaštenost. Molite da ne umru u smrtnom grijehu. Naš Isus nam govori 13. travnja 2011. godine. Sada ćemo nešto reći o pripremi za prije upozorenja, fizičkoj pripremi i zaštiti od Sotone. Isus nam je rekao 12. srpnja 2012. Mnogi će ostati u kući nekoliko dana nakon toga i mnogi će se morati brinuti sami za sebe zbog nedostatka službi. Zbog toga se vi morate pripremiti. Pripreme su završene. Pripremite svoje domove blagoslovljenim svijećama i zalihama vode i hrane koje će trajati nekoliko tjedana. Posljedice će biti teške, ali vi se ne smijete bojati. Umjesto toga, neka vam bude lakše
jer će patnja biti ponuđena kao zahvala za vječni život koji će biti dan mojim dragocjenim dušama koje prihvaćaju ovaj veliki dar. Vaš ljubljeni spasitelj, vaš ljubljeni Isus, spasitelj i otkupitelj cijeloga čovječanstva. Ovu poruku smo dobili 29. rujna 2011. Zaštitite se od Sotone. Tražim da svi moji sljedbenici se sada zaštite protiv Sotone. Oni moraju poškropiti svaki kutak svoga doma sa svetom vodom, nositi benediktinski križ i držati uza se krunicu. Molite također svetoga Mihaela Arhanđela. Sotona i njegova vojska sljedbenika učinit će sve da vas uvjere da ovo nisam ja koji vam govorim. Vaš ljubljeni Isus. Dakle, ovdje smo pročitali dio iz poruke koju smo dobili 30. rujna 2011. Pripremite se duhovno i molite za spasenje duša. Ne smiješ pokušavati ustanoviti datum upozorenja. Ne mogu otkriti ovaj datum, jer to nije u skladu s voljom moga vječnog oca. Upozorenje će se dogoditi najneočekivanije i kada čovjek bude naglo zatečen. Vremena je malo. Zato provedite što više vremena moleći snažno kako bi spasili duše, sve duše. Kazna je zadržana i pojavit će se samo ako se čovjek ne uspije pokajati i ako se u velikom broju vrate svojim zlim putevima nakon upozorenja. Vaš ljubljeni spasitelj Isus Krist. Ovo smo pročitali dio poruke od 14. prosinca 2011. Što činiti nakon upozorenja? Isus nam poručuje da održimo vjeru u svojim obiteljima. Mnogi roditelji će s vremena na vrijeme morati usaditi svoje djeci iznad dobi od 7 godina važnost molitve i pokajanja. Roditelji, vi imate dužnost učiti svoju djecu istini. Njihova srca bit će otvorena mojoj ljubavi nakon upozorenja i vi ih morate nastaviti voditi u duhovnim stvarima. Osigurajte da držite svetu vodu u svojim domovima i benediktinski križ. Od sada zajedno s pečatom živoga Boga koji visi u vašem domu. Sve ovo će zaštititi vašu obitelj. Slijedite moje instrukcije i sve će biti dobro. To nam kaže Isus u poruci od 17. srpnja 2012. Širite istinu i molite za obraćenje. Širite moju riječ nakon upozorenja. Moja djeco, čim se upozorenje i obraćanje dogodi,
djelujte brzo u širenju moje najsvetije riječi. Ovo je hitno jer je ključno razdoblje. Tada će preko dijela mojih voljenih sljedbenika moja djeca ostati na pravom putu. Biće to vrijeme kada će molitva i obraćanje ublažiti utjecaj nereda koji će doći preko vladavine Antikrista i lažnoga proroka. To je iz poruke od 16. srpnja 2011. godine. Sada ćemo nešto reći o progonu koji ćemo morati doživjeti za vrijeme vladavine Antikrista i lažnog proroka. Prijevara dvije zvijeri, Antikrist i lažni prorok. Ratovi na Bliskom istoku i mir koji slijedi bit će dočekan sa pljeskom. Čovjek mira primit će mnoge nagrade kao priznanje njegovom humanitarnom radu. Lažni prorok vidjet će se kako ujedinjuje crkve svijeta i pokazuje u svakoj prilici sve osobine koje bi povezali sa svecem. Sve će biti dobro dok se ova dvojica ne okrenu i osvetnički se ne obore na sve one koji se suprotstavljaju njihovom planu da nadziru svijet. Oni će sviti moju crkvu na zemlji u gnijezdo zvijeri dok tama ne prekrije zemlju. Svi će osjećati nelagodu, svi vi ćete osjećati zlo dok Sotona kroz Antikrista nadzire sve. Tako nam je naš gospodin i spasitelj Isus Krist rekao 28. srpnja 2013. godine. Kada upozorenje završi, zavladat će mir i radost i počeće progon novog svjetskog poretka. Njihova će moć biti oslabljena ako dovoljno vas širi obraćenje i snažno moli. Ne bojite se, moji ljubljeni sljedbenici, radit ćete zajedno na molitvi za spas čovečanstva i tako ćete spasiti milijune duša, rekao nam je naš ljubljeni spasitelj Isus Krist 16. travnja 2011. godine. Sad ćemo nešto reći o svjetskom ratu i velikoj kazni. Kaže nam naš ljubljeni spasitelj Isus Krist 1. prosinca 2011. godine. Moja kćeri, velika kazna će se spustiti na zemlju kako bi se zaštitili nevini. Organizira se veliki zločin koji bi mogao stvoriti užasni svjetski rat. Ruka moga oca spustit će se i kazniti one duše koje je Sotona uhvatio u zamku. Njima neće biti dozvoljeno da ostvare svoj zli plan. U poruci od 6. srpnja 2012. naš Isus nam govori: moj otac će nametnuti veliku kaznu kako bi zaustavio širenje grijeha koji je izvor velike tuge za njega. Oni narodi koji prkose njegovim zakonima mnogo će patiti. Uskoro će shvatiti da se njihovi grijesi više neće podnositi i bit će kažnjeni. Njihova kazna je zbog toga da ih se spriječi da zaraze druge duše. I ako ne promijene svoje zle postupke, bit će prisiljeni to učiniti Božjim posredovanjem. Svjetski rat neće imati isti utjecaj ako se većina ljudi pokaje nakon upozorenja. Nakon svjetskog rata doći će glad, a onda kuga. Ipak molitva može ublažiti kaznu. Molite jako da se rat i kazna koje će ga slijediti mogu ublažiti i otkloniti. Samo preko vjere čovječanstva i vjernosti meni, vašem božanskom spasitelju, to se može ostvariti. Vaš preljubljeni Isus, tako nam govori, 13. srpnja 2012. Božje posjedovanje
pomoći će u zaustavljanju zvijeri, u krađi duša, kroz moć Antikrista. Njegovi sljedbenici trpit će užasnu kaznu koja će se vidjeti na njihovim licima preko kuge. Oni neće izbjeći ovoj teškoj kazni kao niti oni koji provode opaku prevaru nad mojom crkvom na zemlji. Tako nam govori naš Isus 7. svibnja 2013. Sada ćemo nešto reći o progonu od novog svjetskog poretka i o globalnoj kontroli. Vječni Otac spriječit će novi svjetski poredak od konačnog progona njegove djece. Nova svjetska valuta biti će predstavljena nevjerujućemu svijetu. Nova svjetska valuta, koja će biti predstavljena nepovjerljivom svijetu, stvorena je da vas kontrolira. Jednom kada se to dogodi, pokušat će da vam oduzmu hranu. Ako moja djeca ne prihvate ovu realnost sada, oni će biti nemoćni kada se nađu pod kontrolom novog svjetskog poretka kojeg vode masonske sile. Pripremite se sada, moja djeco, jer iako će upozorenje obratiti milijone, uključujući one koji su vjerni jednom svjetskom poretku, to neće biti dovoljno da se zaustave ovi zli robovi Sotone i Antikrista. Bez kontrole nad vašim novcem bit će vam jako teško braniti vaše pravo na vlasništvo, hranu i zdravlje. Tri stvari koje će oni kontrolirati ako se ne počnete glasno protiviti već sada. Zaustavite svoje vođe. Ne dopustite im da vas zlostavljaju. Ako se dovoljan broj vas upozori na ovaj zli, monstruozan plan, onda i vi možete upozoriti druge. Ovo nam je rekao naš ljubljeni Isus 8. srpnja 2011. godine. Sada ćemo nešto reći o žigu zvijeri. Ne primajte žig zvijeri. Molim vas, poslušajte moje riječi. Vaš novac postaće bezvrijedan. Vaš pristup hrani i drugim potrepštinama bit će jedino moguć preko žiga identifikacije o kojoj sam vam govorio. Molim vas, ne prihvaćajte ovaj žig, jer ćete onda biti izgubljeni za mene. Ovaj žig će vas ubiti, ne samo fizički, nego i duhovno. Ostanite izvan njegove kontrole. Počnite planirati vaše zalihe hrane, pokrivača, svijeća i vode sada, ako želite izbjeći primanje žiga zvijeri. Vaš ljubljeni spasitelj Isus Krist. Ovu poruku smo dobili 17. travnja 2011. Ko god se zakune na vjernost njemu, bilo kroz religijske ceremonije, poslovne ili trgovinske sporazume, morat će primiti žig.
oni koji prihvate žig, koji će biti u obliku bankovne kartice i čipa, koji će biti ugraviran u njihovu ruku, izgubit će svoje duše za njega. Svi oni koji nose pečat živoga Boga uspjet će pobjeći kandžama Antikrista i postati imuni na ovaj užas. Vaš Isus. Ovu poruku smo dobili 19. listopada 2013. I još jednom ovi par rečenica vidimo koliko je bitno, koliko je egzistencijalno da peča živoga Boga dobije što više ljudi oko nas. Nekoliko riječi o fizičkoj pripremi koja je potrebna za vrijeme vladavine Antikrista. Zalihe hrane, zlato ili srebro, mjesta za svetu misu. Isus kaže, planirajte svoje zalihe hrane sada. Uzgajajte i kupujte sjeme koje će vas održati na životu. Kupite zlatne ili srebrene novčiće, tako da možete kupiti što vam je potrebno. Najvažnije, nađite mjesta gdje se kao grupa možete okupiti, kako bi ponudili svetu misnu žrtvu, jer s vremenom vaše crkve bit će spaljene do temelja. Pripremite blagoslovljene svijeće. Vi, moje djeco, morate moliti sada i boriti se protiv ovih zlodjela koja su planirana od novog svjetskog poretka, koji slini na mogućnošću da kontrolira svijet. Planirajte imati blagoslovljene svijeće u vašim domovima. Stvarajte zalihe sada, jer one će vas držati u svjetlu zaštite. Ako ne želite postati robovi ovog užasnog nauka, onda vi morate imati plan sada. Kupite potrebnu hranu i stvari potrebne za preživljavanje. Kupite plinske boce, pokrivače, suhu i konzerviranu hranu, tablete za pročišćavanje vode i svijeće, zajedno sa vjerskim slikama, kako bi se održali vi i vaša obitelj za vrijeme velike kazne, koja će slijediti nakon upozorenja. Molitve već ublažavaju utjecaj velike kazne, ali vi, moja djeco, morate biti spremni u svako vrijeme. Pripremite se na vrijeme i dobro. Pripremajući se pažljivo, bit ćete u stanju preživjeti veliko bombardiranje koje će biti gore nego ono koje se dogodilo Židovima za vrijeme vladavine sotonskog učenika Hitlera. Poslušajte ovo upozorenje mirno. Jer pripremajući se unaprijed, poštedjet ćete bijesa kojeg planira novi svjetski poredak. To je rekao Isus, spasitelj čovječanstva i otkupitelj svijeta, 8. srpnja 2011. godine. Ne napuštajte svoje domove. Pomozite jedni drugima, vjerujte u Isusa. Morate se pripremiti sada kao da rat dolazi i kao što bi učinili kada bi ponestalo hrane. Spremite dovoljno hrane, jer sve što spremite bit će umnoženo od mene. Molim vas, ne vjerujte da ću tražiti od vas da napustite svoje domove, jer to nije potrebno. Mala priprema, gdje vi nudite pomoć jedni drugima, sve što je potrebno. Moja predragocjena krv će prekriti sve one koji vjeruju u moje upozorenje čovječanstvu, jer kada se treći pečat otvori, u sljedeće vrijeme rata. To je Isusova poruka od 31. kolovoza 2013. godine.
Pečat živoga Boga je najveći pečat zaštite koji je dan za kraj vremena. Pečat živoga Boga zaštitit će vas od žiga zvijeri i medalja spasenja protiv hereze koja će izlaziti iz usta mojih neprijatelja koji će zauzeti moju crkvu na zemlji. To je poruka od Isusa 5. svibnja 2014. Sva Božja djeca koja imaju pečat živoga Boga bit će zaštićeni od nevolja koje će doći dok se otkriva velika nevolja. Ja tražim da danas učinite ovo, jer vam obećavam veliku zaštitu protiv progonitelja kršćanske vjere i od previranja kojim ćete svjedočiti diljem četiri strane svijeta. Poruka od Isusa 9. studenog 2014. Moje dijete, Božja djeca moći će zaštititi svoju vjeru, svoju hrabrost i sigurnost za vrijeme bilo kojeg rata ako nastave moliti pečat živoga Boga križarsku molitvu. Ovo je jedan od posljednjih i najveći pečat zaštite od svih molitvi danih čovječanstvu i poslanih s neba. On je pomoć da se izdrži sve tijekom bilo kojeg budućeg progona, osobito u vremenima prevlasti i rata. Ovaj pečat je navješten u Ivanovoj i s njime su povezane mnoge Božje moći. U Ivanovom evanđelju. To nam je rekla naša majka, ljubljena majka spasenja, četvrtak 17. svibnja 2012. godine. Dar, pečat živoga Boga biti će vaša najveća zaštita u vremenu rata ili sukoba. Zaklinjući se na vjernost Bogu Ocu, prihvaćanjem ovog slobodnog dara, ostaćete slobodni. Vaša ljubljena majka, kraljica neba i zemlje, majka spasenja, srijeda 16. svibnja 2012. godine. U drugoj poruci od 30. kolovoza 2013. godine Isus kaže: Ja pozivam Židove, muslimane i kršćane, kao i svaku drugu vjeru, da me sada slušaju. Nijedan od vas neće ostati nedirnut zločom Antikrista. Ali ako se pripremite sada, vi ćete postati otporni na patnju koju će on nanijeti svijetu, uzimanjem pečata živoga Boga i držanjem njega u vašim domovima. Nikada ne podcjenjujte ovaj besplatni dar od Boga. Pečat živoga Boga će zaštititi vas od fizičke i duhovne smrti tijekom ratova. Molim vas da ga date što možete većem broju ljudi u svakome narodu. Kaže Isus u poruci od 21. rujna 2013. godine. A kada će to biti drugi dolazak za koji se trebamo pripremiti, govori nam naš gospodin, upozorenje će navijestiti pripremu za moj drugi dolazak. Nakon globalne ispovjede, kada će se većini čovječanstva dati posebne milosti i blagoslovi, ja ću pripremati put za moj drugi dolazak. Čovječanstvo mora prihvatiti da je trenutak za ovaj veliki događaj gotovo nad njima. Ne gubite vrijeme dok pripremate vaše duše i duše vaših obitelji za moj slavni povratak. Tako nam naš ljubeni Isus govori
dakle naš otkupitelj celog čovječanstva, 9. siječnja 2012. godine. A 18. ožujka 2012. naš ljubeni spasitelj Isus Krist, otkupitelj čovječanstva, kaže nam: samo Bog Otac zna dan drugog dolaska Isusa, ali to će se dogoditi za vrijeme naše generacije. Vaša generacija svjedočit će mom slavnom dolasku. Ja nikad neću otkriti dan, jer jedino moj Otac zna sve ovo, zna ovo. Ali uvjeravam vas da je vrijeme za moj drugi dolazak blizu. 3 dana tame prethodit će drugom dolasku. 3 dana tame. I kao što je moj sin 3. dan ustao od mrtvih, isto tako će on otkriti sebe 3. dana nakon 3 dana tame, na njegov drugi dolazak. Ja želim da vi budete svjesni ova 3 dana tame, tako da ih se vi ne uplašite. Posvećene svijeće omogućit će jedino svjetlo dozvoljeno od mene, da se dopusti onima koji me vole da vide i čekaju s radosti dolazak moga sina. Vaš ljubljeni Otac, Bog svemogući, tako nam je naš Bog Otac rekao 20. travnja 2014. godine. Neposredno prije moga dolaska moje svjetlo će nestati u svijetu na period od 3 dana. Ovo će se dogoditi na samom kraju i ne smije se zamijeniti sa upozorenjem. Tijekom ta 3 dana bit će plača i škrgota zubima, i ljudi će se otimati tražeći moje svjetlo, iako su me odbacili. Tada će biti vrijeme za istinu. Moji se sljedbenici ne smiju bojati ta 3 dana, jer premda možda nećete biti svjesni moje prisutnosti, ja ću biti s vama. To nam je rekao naš ljubljeni spasitelj Isus Krist, otkupitelj cijelog čovječanstva, 18. ožujka 2012. Nakon 3 dana tame dolazimo do trenutka slave. Povratak Krista kralja. Onda, nakon 3 dana, ja ću se vratiti na zemlju. Točno na način na koji sam uzdignut u nebo. Ja ću doći u oblacima, okružen svim anđelima i svecima u nebu, u velikoj slavi. To će biti dan kada ću doći suditi. Ja ću podijeliti moje ljude na one koji me vole i one koji me mrze. Oni koji su me odbacili i štuju sve zle stvari, bit će protjerani u vječne vatre pakla. Ostali će doći živjeti sa mnom u raju, zajedno s uskrslim pravednicima. Vaš ljubljeni spasitelj Isus Krist, otkupitelj cijelog čovječanstva. Ovu poruku smo dobili 18. ožujka 2012. Isus želi da svi budu spašeni. Svi griješnici bit će spašeni jednom kada se pokaju pred mojim očima, bez obzira koliko su teški njihovi grijesi. Živi koji su u mojoj milosti bit će podignuti u moj slavni raj. Oni uključuju svakog griješnika, svaku vjeru, svaku rasu, koji su zazvali mene, njihovog spasitelja, sina čovječeg, i sve one koji me zamole da ih spasim. Ja ću uskrisiti mrtve, one koji su se pročistili u dubinama čistilišta,
kao i one koji čekaju strpljivo u raju na dolazak ovog velikog dana. Ostali će biti protjerani. Vaš Isus. Ovu poruku smo dobili 18. rujna 2013. Isus moli svoje posvećene sluge da pripreme njegovu djecu za njegov drugi dolazak. Mojim posvećenim slugama ja kažem, vaša je dužnost pripremiti moje ljude, te duše za koje ste odgovorni, kako bi bili uključeni u knjigu života. Ja vas molim da naporno radite uz pomoć moći komunikacija i molitve kako bi pripremili svijet za moj drugi dolazak. Vaš ljubljeni spasitelj Isus Krist, otkupitelj čovječanstva. Ovo je izvadak iz poruke od 18. ožujka 2012. Pripremite se sada i posvetite ljude Isusu. Vama je dano vrijeme da se pripremite, stoga ga iskoristite u dobroj mjeri da bi mogli imati vječni život i dijeliti ga s vašim voljenima. Ja sada tražim da mi posvetite svakog voljenog, vašu obitelj, vaše prijatelje i vaše narode meni, kako bi ih ja mogao prekriti sa zaštitom moje predragocjene krvi. Vaš Isus. Ovu poruku s koje smo pročitali jedan dio smo dobili 18. rujna 2013. Nikada se ne bojte pripreme koja je potrebna kako bi svaki od vas bio spreman susresti me. Vi morate osigurati da ste dobro pripremljeni za mene, jer to će biti dan kada ću vam predati ključeve mog kraljevstva i bit će veliko slavlje. Zlo više neće postojati u mom novom svijetu koji dolazi i pravednici će biti u jedinstvu sa mnom i svim anđelima i svecima. Vaš Isus. Naš ljubljeni gospodin nam je ovu poruku dao 24. listopada 2014. Čovječanstvo će znati da je konačni zavjet ispunjen kada ove Isusove riječi čuju na posljednji dan. Svaki demon će biti uništen od mojih anđela, sve dok niti jedan ne ostane na konačni dan. Moje riječi vama sada će se čuti još jednom na posljednji dan. Sjetite ih se. Ja sam početak i svršetak. Ja dolazim, kao što sam obećao, donijeti vam vječni život. Ustanite svi vi koji vjerujete u mene i prihvatite istinu. Dođite k meni. Neka volja moga Oca vlada nad novim nebom i novom zemljom. Radujte se, jer ja donosim mir i jedinstvo svima onima čija su imena u knjizi živih. Moj konačni zavjet je ispunjen. Moje kraljevstvo je došlo. Ustanite i prihvatite ruku Božju.
Dan kada čujete ove riječi, biti će dan kada ćete znati istinu. Vaš ljubljeni Isus, spasitelj čovječanstva. 28. travnja 2013. godine smo dobili ovu veličanstvenu poruku. Neka nam ljubljeni Isus udjeli milost da svi mi ovdje na seminaru i svi koji budu ovo slušali, zajedno sa svim našim ljubljenima koji dočekamo ovaj dan, ustanemo i prihvatimo ruku Božju. Križarska molitva 96 za blagoslov i zaštitu naše križarske molitvene zajednice. O moj predragi Isuse, molim te blagoslovi i zaštiti nas, svoju križarsku molitvenu zajednicu, kako bi postali nepovredivi od zlih napada đavla i bilo kojih zlih duhova koji bi nas mogli mučiti u ovoj svetoj misiji za spas duša. Daj da ostanemo vjerni i jaki dok ustrajemo u obrani Tvoga svetoga imena pred svijetom i nikada ne odustanemo u svojoj borbi za širenjem istine Tvoje svete riječi. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zahvaljujemo svima što ste bili danas s nama na ovome seminaru. Priprema za drugi dolazak našeg gospodina Isusa Krista. U idući ponedjeljak, ako Bog da, imat ćemo još jedan seminar na temu Podržimo riječ Božju, koju smo dobili kroz knjigu istine, i o tome više u nadolazećim danima, i bit će poslan naravno newsletter i pozivnica i bit će objavljeno na službenoj stranici. I ako Bog da, da dobijemo termin za webinar, onda ćemo imati još jedan seminar kao duhovnu obnovu, isto onaj ponedjeljak iza idućega, ali o tome je opet više informacija u nadolazećim danima, jer tu ovisimo o terminu na webinaru. A ovaj seminar u idući ponedjeljak će biti na ovome linku.